Otvoreno i bez dlake na jeziku, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini očitao je bukvicu BiH političarima. Naglas je izjavio ono što svi znamo i sve to ne bi bilo čudno da pritom nije zaboravio na diplomatske manire. Ja ću deblokirati ovo, iako vjerovatno neki neće biti sretni zbog toga, uključujući i predsjednika federacije. Izljevi bijesa za govornicom ili u kameru sa uličnim vokabularom karakterišu većinom ovdašnje političare. Najbolja ilustracija toga je Milorad Dodik, koji je komentarišući Schmidtovu izjavu još jednom pokazao da ne zna drugačije. Vidimo sad jednog razjarenog, bijesnoga Schmidta koji tamo ponaša se tako kako se ponaša. Vidim da je govorio da su političari smadrovi, ali to sam ja razumio da je rekao da su oni u federaciji, a ne mi u Republici Srpskoj, jer nas poziva na neke rakije da pijemo, što govori o tome da smo mi dobri momci, ali on i dalje ostaje nelegalan visoki predstavnik. Pomalo zaboravljeni predsjednik federacije Marinko Čavara posljednjih je dana ponovo dospio u prvi plan, zahvaljujući upravo Schmidtu kojega je prozvao da kasni sa popunom sudija Federalnog ustavnog suda. I jedan i drugi preko medija korespondirali su pismenim putem, a Čavara kao iskusni političar ima spremnu odbranu. Čitava hajka je napravljena oko toga zašto nisu imenovani suci Ustavnog suda, bez obzira što zato ne postoje politički uvjet, jer nije se mogla izabrati ni predsjednik, ni predsjednici federacije, ni vlada federacije, a onda je postao problem samo suci Ustavnog suda. Onda očito je da se napravo jedna žestoka promidžba i pritisak na međunarodne predstavnike, da kao HDZ nešto blokira, da je HDZ kriv za opću krizu federacije Bosne i Hercegovine i činjenica da dio međunarodnih predstavnika to je prihvatilo tako. Da je HDZ tvrdi na pravom putu i da Schmidt nakon tehničkih treba nametnuti političke izmjene izbornog zakona, mišljenje je lidera ove stranke. Tako da sam ja uvjeren da ćemo mi na ove izbore ići relaksirano kad je u pitanju pritisak koji dolazi u jednom značajnog dijela bošnjačkih stranaka sa nakanama da transformiraju federaciju u unitarni prostor, bošnjački prostor u entitet jednog naroda. S druge strane, te, kako ih Čović naziva, bošnjačke stranke smatraju da bi ovakav izborni zakon etnički podijelio BiH društvo. Drugim riječima, HDZ-u bi se dao ekskluzivitet da predstavlja Hrvate u federaciji, dok u Domu naroda ne bi bilo Bošnjaka iz Posavskog, Livanjskog i vjerovatno Bosansko-Podrinjskog kantona. Da ne žele takvu Bosnu i Hercegovinu, jasno su krajem jula međunarodnoj zajednici na protestima ispred zgrade OHR-a poručili građani. Iza njegove, a i organizacije protesta koje uskoro najavljuju, stoje aktivisti inicijative građana Bosne i Hercegovine. Ova vrsta pokušaja i paničnog pokušaja prije novog popisa stanovništva i srbijanske i hrvatske politike ništa drugo nije nego nastavak pokušaja provođenja politike dogovora Tuđman Milošević iz Karađorđa. Bilo kako bilo, vremena za dogovor ostalo je malo jer 2. oktobar već kuca na vratima. Upućeni smatraju da je samo pitanje dana kada će visoki predstavnik iskoristiti bonske ovlasti i nametnuti političke izmjene.